Hej, lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor, a u ovoj emisiji pokazat ću ti kako možeš u Wolfram Alfi računat sa matricama. Ako u Wolfram Alfu upišeš matrica, on će ti pokazati da zna sve o tome. Ali ne samo da poznaje povijest, da ti može objasniti ukratko što je matrica, da ti može pokazati razne tipove matrica, nego Wolfram Alfa doista izvrsno i računa s matricama. Pogledaj kako ćeš upisati jednu matricu u Wolfram Alfa. Ovdje ispod matrica sa 4 retka i 2 stupca. U Wolfram Alfu matrice zapisujemo redak po redak. Vidiš ovaj 0 minus 1, prvi redak. Zapisat ćemo ovako u vitičastim zagradama 0 zarez minus 1. Onda ćemo staviti zarez i napisat ćemo sljedeći drugi redak 1 0. Opet unutar vitičastih zagrada sa zarezom između elemenata. Treći redak 1 2. Zarez četvrti redak, u vitičastim zagradama 3, 4. I na kraju van, izvan svega, stavimo još jedne vitičaste zagrade. Znači ove dvostruke vitičaste zagrade, Wolfram Alfi, na neki način znače matrica. Evo probaj ti upisati nekakvu matricu. Ovdje, dakle, kad klikneš Enter, treba ti se pokazati ispod, nakon računanja, ona matrica koju želiš. Wolfram Alfa ovdje piše broj redaka i broj stupaca i još jedna zanimljiva vizualizacija Wolfram Alfe Matrix Plot. Ovdje možeš vidjeti različite boje, ove življe boje, vruće boje, one govore da su na tim mjestima veći elementi, znači iznosi koji su veći po vrijednosti. A ovi plavi, tamniji, hladniji tonovi su manje vrijednosti. Vidiš ovdje gore, na ovom ovdje mjestu u prvom retku i drugom stupcu nalazi se najhladniji, najmanji element, minus 1 kad pogledaš gore, a u drugom stupcu i četvrtom retku četvorka, ovdje dolje vidiš najvrućiju boju. No da vidimo kako se zbrajaju matrice. Evo pogledaj ovu matricu sa prethodnog krana, ovdje sam pokušao zbrojiti sa ovom drugom matricom. To je matrica 2 puta 2, 1, 2,34, prvi i drugi redak. Ovdje se Wolfram Alfa ne snalazi. O čemu je riječ? Zašto ne zna zbrajati matrice? Moraš znati da možeš zbrojiti samo matrice koje su jednakog tipa. Dakle, moraju imati jednak broj redaka i jednak broj stupaca. A ovdje sam ja pokušao zbrojiti matricu sa 2 stupca i 4 retka, sa matricom koja ima 2 stupca i 2 retka. Dakle, ako bih sad sveo se na matricu istog reda, na primjer dvije matrice, oba dvije reda 2, one su sad istog tipa, stisnem Enter i Wolfram Alfa će mi nakon malo vremena uspjeti ovdje zbrojiti te dvije matrice. Ono što me može začuditi je ovaj tu njegov rezultat, 1144. Moraš prepoznati da su to zapravo matrica sa prvim retkom 1,1 i s drugim retkom 4,4. Pogledaj, napisao ti da to matrica 2 puta 2 i ovdje ti je nacrtao na prvom retku jedinice su, na drugom retku opet isti elementi četvorke. Malo zna zbuniti ovako kad vidiš nekako rezultat u obliku na koji nisi navikao. Ajmo probati matrično množenje. Ovdje sam pomnožio matrice 2 puta 2. Dakle, matrice reda 2 i dobio sam ispod rezultat. Što bi se dogodilo kad bih pokušao pomnožiti matrice koje nisu ulančane? Hajdemo probati. Pokušat ću pomnožiti matricu tipa 2 puta 2 sa matricom tipa 4 puta 2. Wolfram Alfa kaže, pogledaj ovdje ispod, matrice nemaju kompatibilne dimenzije. Na hrvatski se to prevodi, matrice nisu ulančane. U emisiji o množenju matrica gdje sam pokazao kako možeš ručno i kako se to zapravo množe te dvije matrice, lijepo sam istaknuo i što to znači da su matrice ulančane. Neke stvari bi ipak trebao znati o samim matricama, a ne samo koristiti ovaj računalni alat. Jer treba znati protumačiti ovaj tu izlaze, ove tu odgovore koje ti Wolfram Alfa daje. Dalje s Wolfram Alfa možeš bilo kakvo svojstvo za matricu isprobati. Naprimjer rank. Pitaš ga rank, upišemo matricu, ona ranija matrica tipa 4 puta 2, i evo ga, rezultat je 2. Slično tako determinanta. Op. Not a square matrix. Znaš li zašto ova determinanta nije broj? Pa da, determinanta radi, determinanta se može izračunati samo za kvadratne matrice. Hajdemo probati, dakle, kvadratna matrica, maknemo prva dva retka,
Ostaje nam sad matrica sa dva retka, dva stupca, determinanta, evo napisana ovdje, minus 2. I doista zbilja, bilo kakvu operaciju s matricama, možeš ovdje računati u Wolfram Alfi. Ovdje sam iskoristio operaciju transponiranja da vidiš rezultat. Transponiranje zapravo znači da ćemo retke prebaciti u stupce, a stupce u retke. Evo ovdje ulazna matrica nakon transponiranja. Ovdje rezultat. Ako ti nije jasno, možeš pogledati dokumentaciju ili definiciju ove operacije da saznaš više unutar same Wolfram Alfe. Ono što nisam napravio u ovoj emisiji, a posvetit ću joj drugu posebnu emisiju, je rješavanje sustava jednadžbi, odnosno rješavanje linearnih sustava, rješavanje matričnih sustava unutar Wolfram Alfe. Evo, to je povezano ovdje na završnom ekranu, zajedno s nekim drugim temama o matricama. Nadam se da se vidimo uskoro. Lijepi pozdrav!